A svjetski je dan trčanja. U Zagrebu poseban zbog 14. po redu noćnog cenera. U centru je i Tea Mihanović. Tea, jesu li već stigli na cilj oni najbrži? Ana, ako sam dobro čula pitanje s obzirom na buku ovdje, da, najbrži Kenijac je već prošao kroz cilj i to u 29. minuti. Dakle, riječ je o Kenijcu. Kad je riječ o Hrvatima, najbrži je bio Tomislav Novosel koji je završio na 4. mjestu u kategoriji žena u 34. minuti. U cilj je utrčala također Kenijka, a druga iza nje je bila Hrvatica Marcela Jokić. Organizatori nam kažu ni lanjski, ni osobni rekord, ni generalni rekorde nisu oboreni. To je pokušavalo učiniti čak 3500 trkača ove godine. Nikad više njih nije prošlo kroz Zagrebački centar u ovom ceneru, što znači desetka. Zato što i profesionalci, amateri nastoje oboriti vlastiti rekord na 10 km. Vrlo zanimljivo. To pokušava večeras učiniti i naš najtrofejniji olimpijac, veslač Valen Sinković. Možda on u ovim trenucima negdje protrči kraj nas. Najmlađi trkač ove godine je 2017. godište, najstariji 1955. pa organizatori i dogodine pozivaju što više ljudi da se priključe. Vrlo je emotivno bilo vidjeti i one trkače koji su gurali osobe s invaliditetom u kolicima, koji nažalost večeras ne mogu trčati. Promet će biti pušten u normalizaciju u 20 sati i 15 minuta, vrlo skoro, tako da se organizatori zahvaljuju svim građanima na strpljenju. Hvala ti, Tea, i čestitke naravno svim onima koji su sudjelovali od prvog pa do posljednjeg.